kratkim crtama, obnavlja se na liniji od 2020. do 2025. kada predviđamo da će kompletno završiti obnova. Obnavlja se u nekoliko faza. Prve, neuralgične točke, dakle zjapeće rupe na sjevernom i južnom zabatu, problemi s pomaknutim krovištem, dimnjak, zapravo smo riješili još tijekom 2020. godine. 2021. započeli smo sa temeljitom konstrukcijskom obnovom prvog i trećeg kata. Prvi rezultat možete vidjeti, gotovi, obnovljenje i otvorjenje za javnost. Drugi kat, dakle, obnovit ćemo tijekom ove godine. Do kraja petog mjeseca obnovit ćemo konstrukcijski dio, a ostatak, dakle, vraćanje stalnog postava slijedi nam tijekom ostatka. Dakle, 2023. počet ćemo pozvati javnost, vas, vidite kako je izgledao obnovljeni drugi kat. Treći kat smo stavili za konstrukcijski, zapravo je već riješen, ali očekujemo da se izgleda novi stan postav prethodne slike, tako da će biti konačni. Dakle, očekujemo da će u roku 5 godina kompletno obnova biti završena. Kada je riječ o tome kako smo to učinili, naravno, nemoguće se bilo što učiniti sam. Naša inicijalna sredstva koje smo dobili za obnovu potiču od police osiguranja. Dakle, dobili smo na raspolaganju relativno brzo iznos koji nam je omogućio da djelujemo praktično bez odlaganja, tako da prvi rezultati su mogli biti vidljivi već u roku praktično mjesec dana nakon donosa. 2020. 2021. više ili manje sve je financirano iz tog izvora. Riječ je o ukupno, reći ću okrugli broj, otprilike 9 milijuna kuna. Drugi dio, dakle ono što nije moglo biti pokriveno iz police osiguranja, ali moglo je biti pokriveno iz jednog komplementarnog izvora, riječ je o fondu solidarnosti. Dakle, isto kao druge ustanove, i Arheološki muzej u Zagrebu je dobio određeno financiranje iz tog izvora, samo najkraćim crtom, kasnije ćemo naravno izložiti, ako je potpuno riječ o prilike 3 milijuna. Dakle, to je nešto što će nam omogućiti da izvršimo praktički gotovo sam dio radova što se tiče obnove, dakle sanacije muzeja. Kao što sam rekao, radili se po fazama, očekujemo se još od prizemnih i dvorišnog dio, i kao što sam rekao, muzej se uskoro vraća javnosti. Grad, naravno, je itekako pomagao čitavo ovo vrijeme, logističkom, upravljačkom i svakom drugom smislu, u financijskom smislu, očekuje se i u skoroj budućnosti jedna financijska podrška za ono što nije moglo biti pokriveno iz prethodnog plana vezanih izvora. Riječ je o jednoj kompletnoj obnovi fasade, dakle pročelje na Zrinjevcu, to što je isto okvirno predviđeno. Da ne dužim toliko za sada, postoji čitav niz stvari koje ćemo rado odgovoriti. Hvala na dolasku i na zanimljivu za Arheološki muzej. Hvala. Hvala ravnatelju. Dan svima. Zahvalio bih odmah na ovom govoru poštovanom ravnatelju Arheološkog muzeja u gradu Zagrebu. Pozdravio bih sve prisutne ovdje i pročelnike i pročelnice Ureda za kulturu Gradskog zavoda za zaštitu spomenika kulture i prirode i sve druge kolege iz Gradskog ureda za obnovu i druge iz gradske uprave. Moram reći, kad sam gledao ovaj video, sam se opet prisjetio svih tih tog nemilog potresa i strašno izgleda te snimke. Potresa i prvog i drugog koji ste prikazali u videu i kako je imao posljedice na Arheološkom muzeju u Zagrebu. I odmah bih počeo ovu konferenciju za medije sa izražavanjem sućuti svim ljudima u Turskoj i Siriji koji se pogodio niz strašnih potresa. To govorim kao gradonačelnik Zagreba koji je službeno jučer uputio izraze sućuti veleposlanstvima, a međutim isto tako vjerujem da mnogi građani Zagreba itekako znaju zbog situacije gdje smo imali jaki potres, ali isto tako i građani Petrinje, i građani Gline, i građani Siska, a ovo su bili još razorniji potresi i doista je teško gledati sve te prizore koji dolaze iz Turske i Sirije. U tom smislu grad Zagreb je odmah prvi dan i javna vatrogasna postrojba ponudila, dala se na raspolaganje vladi koja koordinira pomoć posebice u potragama za preživjelima i onima koji su zarobljeni u ruševinama, i vidjet ćemo isto tako u sljedećim danima kako još grad Zagreb može pomoći u ovoj situaciji.
Vratio bi se sada na temu arheološkog muzeja. Ono što ste i sami čuli, prvi kat je zapravo obnovljen, drugi kat je... Ojačanje što je ovdje napravljeno, a onda za cjelovitu obnovu će grad Zagreb sufinancirati, čuli ste, za fasadu i sve ono što je potrebno da bi se stavilo ponovno muzej u punom smislu u funkciju. Tako da, evo, drago mi je da to ide dalje, vidjet ćemo sada, vidjet ćemo radove da vidimo kakva je situacija sa drugim katom, što je još potrebno pravi točno za treći kat, kako bi muzej kao i druge kulturne ustanove se vratio u funkciju u punom sjaju, a ne samo u punom sjaju, nego kao jedna ojačane i stabilnije i otpornije zgrade za buduće nedelje boga potresa. U tom smislu, evo, još bi na kraju samo rekao da vidjeli ste i veliki interes građana, ali ne samo Zagreba, nego i šire javnosti iz drugih gradova u noći muzeja, koje sam isto tako osobno bio na otvorenju zajedno sa ministrom kulture. I doista grad Zagreb radi sve što može da veliki broj muzeja kojima je grad Zagreb osnivač, da ih obnovi nakon potresa i ne samo da ih obnovi na ono prvo stanje, nego da oni budu moderni, bolje opremljeni, energetski obnovljeni, znači učinkovitije zgrade i da što bolje se mogu prezentirati javnosti i da ih građani još više posjećuju, a evo, noć muzeja iz godine u godinu pokazuje da je veliki interes građana za posjetu Zagrebačkog muzeja. Evo, tu bi stao za početak, pa evo, možemo stati sa konferencijom za medije, pa odgovorimo na vaše pitanja, pa onda bi išli u ovom odstavu. Evo, možda bi to pitanje na temu. Ana Tomašević, Preča TV, pitanje na temu. Koji je bio najzahtjevniji dio obnove i što je zapravo bilo najviše oštećeno? Hvala lijepo na pitanju. Sad, nije riječ o najdražem djetetu da, da se nekako teško izdvojimo koji je najteži dio, ali zapravo cjelovitost pristupa obnove, da se pokuša malo izdignuti pogled od onih problematičnih dijelova kojih je bilo posvjedano, kako na prizemlju u prvom kartu, gdje god ste pogledali. Tako da je možda to bio najvažniji zadatak. Praktički čitava zgrada bila oštećena više ili manje ravnomjerno. Ono što vidimo, što ćemo vidjeti na drugom kartu, su radovi koji su u tijeku. Zašto su sada tek u tijeku, a nisu bili prošli? Pa zato što je to najmanje oštećeni muzej. Najoštećeniji je bio, rekao, treći kart. Sad kad to viđemo, vidjet ćemo praktički ovakvu situaciju, dakle neće se moći dobiti jasan uvid u to kako to zapravo izgleda. Zato, eto, ne znam gdje sam u potpunosti, ali ovdje na pitanje upravo tako, dakle jedan sinoptički pristup ovom problemu, a ne da ga se gleda kao na niz izdvojenih nepovezanih. I evo, još jedno pitanje, jeste li zabilježili nekakve gubitke što se tiče izložbenih primjera, kada se nešto oštetilo? Mi smo izgubili gubitku, u smislu da nismo ih zametnuli, ali bilo je dosta oštećeno. Kad je riječ o fundusu, dakle u prvima kad smo došli, već u nedjeljima, kad smo
se probijali kroz nastavne šurta i strašenje. Ne, činilo se da je sve uništeno. Srećom, vrlo brzo su muzeja napravili jednu temeljitu evidenciju, uspjeli smo vidjeti da je onaj najugroženiji tim, zaista teška oštećenja, pretrpilo otprilike stotine predmeta. Još nekoliko stotina su oštećeno, ali ne u toj kategoriji velikih oštećenja. Ova manja oštećenja su već naši kolege iz restauratorske radionice obnovili, od ovih težih oštećenja, kada mogu istaknuti da je, na primjer, 30 predmeta u Pragu, jedan nacionalni muzej u Pragu pomaže se restauracijom vječne faze. Dakle, ovaj datum koji smo vam govorili, 2025, vraćamo se kompletno novi i jači, neće još stariji, ali bit ćemo ponovni muzej ili kako se navikli i otvaranje data, postupno, a 2024 kompletno. Možemo se početi pripremati za to sad. Hvala. Hvala, to što se tiče teme? na vlasti to koordinira i on je cijelu zaštitu zapravo
tiče grada Zagreba, kasnije financijske pomoći itd., tome ćemo se kasno skupštino, a što se tiče neke simboličke podrške, bit će kao i u brojnim drugim gradima i osjetljene fontane, znači na različit način brojnim gradima održavamo solidarnost, tako će i Zagreb osjetiti fontane večeras sa turskom i sirijskom zastavom. Kažem, izražavam i ovim putem slučaju, pripravio sam to formalno i ruče i vidjet ćemo kako još možemo pomoći konkretno. A vjerujem da će građani Zagreba, a vjerujem i građani Hrvatske, što veći rade i uplatama na račune Hrvatskog crvenog križa i na brojni drugi način htjeti pomoći u ovoj situaciji, jer nažalost vrlo dobro znamo što potrebno znači. Evo, Anka Ravić, kada te obratili se na prethodno pitanje, malo, jesu već kazne počele stizati, znači je li to na istom računu ili je to kao dodatna uplata? Znači, neki korisnici će dobiti kazne u veljači za račun za siječnje. Znači, radi se onda o stupanju iz siječnja i dobit će vidjet će te kazne na računima u veljači koji se dostavljaju za siječnje, kao što to sukladno zakonu o gospodarenju otpadu. Dobro, još jedno drugo pitanje, imali smo nevrijeme, vidjeli smo da su neka stabla pala po automobilima. Imaju li pravo građani na neku naknadu kojima su oštećene privedice automobili? Imaju pravo i to sam jasno komunicirao odmah u sudu, tako da ne znam zašto. Što sad ne znam? Što ime činiti? Znači, trebaju se obratiti gradu Zagrebu sa zahtjevom za procjenu štete i onda će se vidjeti da li će grad Zagreb ili Zrinjevac, ovisno o tome kako drvetu se radi, na kojoj točno točki, da li se radi program, da li drveće u program održavanja ili nije, i mi ćemo vjerojatno isto tako iskoristiti policu osiguranja da to pokrije. Isto kao u svakom drugom gradu vidjeli ste da je oštećeno automobila bilo i u Splitu i u Osijeku, tako da je to sve što će postupiti Zagreb. Petra Mlađić, ETL, jesu li potpisani kolektivni ugovori za Rupačku? Biće potpisan na čini se ovaj dan sutra. U redu, imali ste sad jedan dana, najavili ste prije jedan dana otprilike da će sigurno građanima poskupiti neki računi. Imate li sad više informacija, s obzirom da je to ono što građane najviše zanima, hoće li poskupiti komunalni računi, što? Pa mislim, na vrijeme ćemo izaći kada napravimo sve analize i zajedno i kad prođemo i kad donesemo političku odluku zajedno sa koalicijskim partnerima, da ćemo to prezentirati javnost. Tako da bez... Koliko ovo još vremena? Hoćemo, želimo svaku kunu preokrenuti, želimo izvući maksimalno iz uštira i zagrebačkog komunalnog izuzeta i želimo maksimalno doprinijeti tome da se što manje osjeti povećanje cijene iz gradskog proračuna. Ono što ostane će ići onda u povećanje cijene. Jeste li razgovarali sa svojim koalicijskim? Jesmo. Jesmo i razgovarat ćemo i dalje i kad ćemo imati konačnu odluku ćemo prezentirati to. U redu, izašla neka tvar na građanje, ne znam iz kojeg izvora, ali priča se o tome da će poskupiti čistoća, parking, zagrebačke tržnice i ZET. A dobro, znači koji je smisao da ja sad komentiram na građanje? Ja čitam novinama svake spekulacije o svemu svačanju, pa evo i da ne znam nekada da način kao član naš hajde udruge, da čitam novinama i da će biti novi predsjednik, šta upravo, Dinamo. Dobra, važnije od toga znači, sve što se spekulira u medijima, gdje bi ja došao, da bi ja to svaki dan komentirao. Hoće li postupiti garantizeta? Znači, sve kad donesemo odluku, oni će prezentirati. Da li vi mislite da je odgovor da ja se puštam balone i nagađam? Znači, kad donesemo odluku, prezentirat ćemo javnosti medijima. Možete nam onda barem dati rok? To će biti sljedeći nekoliko mjeseci. Tome sam radno sredan revizija. Ja sam tražio nalaz revizije provedene u Svetom Duhu, bolnici Sveti Duhu lijeka prošle godine, no vaš ured mi je odbio dati taj nalaz uz obrazloženje da se po tom nalazu biti reviziji vodi kazneni postupak, pa me zanima kako je kaznenom postupku riječ, ko je prijavio bolnici Sveti Duhu, jesmo li vi možda kao čelnik tijela to učinili, zbog čega i zašto, ako je ta revizija objavljena na webu, dakle to je godišnja revizija, zašto se njezini nalazi tajni, recimo državne revizije nisu tajni. Dakle, ja taj nalaz nisam dobio, nek se dopisam sa povjerenikom za informiranje, gdje mi odbijaju dati. A isto, u tijeku, ako se ne varam u bolnici kontrola, taj sam isto nalaz tražio pa kažu da kontrola još nije gotova,
O čemu riječ? Zašto se ne daje, zašto bolnica Sveti Duh, zašto se ne mogu dobiti nalaze ni revizije ni kontrole za bolnicu Sveti Duh? Znači, prvi glas je da, znači ovo da se ja podnio kaznu prijavu nije točno. Nije ni jasno skroz vaše pitanje, jer ako ste rekli da je revizija objavljena na web stranici, ja vjerujem da ćete dobiti. Ne, najavljena je na web stranici, ali nema, nalaz se ne može dobiti. Dakle, okay, znači, ako je odgovor bio, provjerit ću o čemu se radi, ako odgovor bio da je nešto povezano s kaznenim postupkom, onda je povezano s kaznenim postupkom i ne može se onda dijeliti takve informacije. Nekad se radi o osobno osjetljivim informacijama, nekad se radi o osobnim podacima koji su zaštićeni GDPR-om i ono što se može objaviti se objavlja. Cijelo vrijeme gradski ured za reviziju i kontrolu radi interne revizije svih mogućih gradskih ustanova, gradskih poduzeća, radi isto tako kontrole i s obzirom na to djeluje. Vidjeli ste, i sada nek vidio sam uvedio da se pojavilo i navodi neki iz izvješća za konstitucionalnu dvoranu Vatroslav Lisinski, znači non stop se rade kontrole i revizije. Dobro, šta je pokazala revizija ljeta prošle godine, ako je se tako ne želi dostaviti? Dakle, ja sam već mjesec dana dopisan sa uredima, povjerenicima za informiranje, ne želi mi dati revizijsko izvješće, to je nalaz revizije. Nekako je bila revizija, tako da ne znam o kojoj govorite, mogu se informirati, pa ću vam govoriti, ne mogu. Znači, ako vi mislite da postoji jedna revizija poslanica, to nije točno. Znači, non stop se rade revizije i ponovit ću još jedno. Grad Zagreb ima 340 ustanova u kulturnim ustanovama, u zdravstvenim ustanovama, u odgojno obrazovnim ustanovama, non stop radimo kontrole i revizije. Znači, kad dobijemo različite prijave na nepravilnosti, da pravimo kontrolu, da vidimo da li su ti navodi točni koliko jesu, proslijedimo upravo vijeću te ustanove i onda se dijeli na otklanjanje nepravilnosti, a u nekim slučajevima i na teže sankcije. Ili se proslijedio eventualno državnim institucijama kao što je DORH. Tako da u tom smislu, ukoliko se radi o nekoj istruzi, ali ne vjerujem, nemam pojma, provjerit ću, onda ćemo tako i odgovoriti. Znači, ako ne možemo dati, onda ne možemo dati. Ovo ne pretvoriti u prirodnu konferenciju za medije. Znači, odgovorio sam tri puta, a ja mogu sad doći druge teme. Dobro, druga tema onda, ajmo drugu temu. Dakle, holding, ljudi se počeli žaliti, to je bivša članica kluba SDP-a Dina Vasić prva iznijela i ja mislim da je vama stavila upit, da su ljudima počeli stizati računi holdinga i vodoopskrbe i čistoće za nepostojeće usluge, za ovrhe koje su tišli, biti račune koje su tišli u zastaru, su počeli dobivati ovrhe. Znači, već više se ljudi javilo, Dina Vasić o tome govori. Dobro, znači kad bi ja sad komentirao svaku oporbenu zastupnicu ili zastupnika i navodnika. Ovo je dosta ružno optužba ako je istinito, a čini se da je. Znači ponovit ću još jednom, kad svako pošto, znači gledajte, pa ćemo sad na svakoj konferenciji za medije svaki navod, svaku oporbenu zastupnika komentirati. Dobro, ako ljudima stižu ovrhe za nepostojeće usluge ili za račune koje se tiče zastupnika, to nije ono hajmo, nego to je dosta ozbiljna stvar. A dobro, ozbiljna stvar je ako će točno. Možete dati primjer, znači ko je točna usluga. Čistoća je vodoopskrba ili voda. Što znači nepostojeća usluga? Što znači nepostojeća usluga? Vidite kolegicu Vasić, ono, s njom razgovarati. Znači, postavljate mi pitanje koje mi sami ne znam da sam vidio. Ajde dalje, pa neće, ne može da sam vidio. Može neki prvi da bih molite, pokazat ću vam kasnije. Još koje me pitanje si imao? Ako nema, idemo u obilazak. Hvala.